Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvaženi izvjestitelji, kolegice i kolege, u ime kluba HSS-a pozdravljamo što ovaj važan zakon, Zakon o cestama ide u dva čitanja jer sigurno će na taj način ići u onom smjeru koji uvijek želimo da zakon bude kvalitetan, da uvaži sva mišljenja s terena, pogotovo onih na kojih se direktno odnosi i da kroz onu procjenu učinaka propisa ne budemo nakon godinu, dvije dana vidjeli da smo negdje pogriješili i zato je dobro da se ovako raspravlja i mislim da je bilo i korisnih rasprava do sad i da će to predlagatelj sigurno i uvažiti, pa jedna od rasprava koju evo i HSS podržava i ja osobno da kroz modele financiranja razvoja lokalnih, regionalnih, nerazvrstanih cesta, kroz sufinanciranje putem Županijskih uprava za ceste se razmisli o povećanju prihoda Županijskih uprava za ceste za ovih 0,10 kuna po litri naplaćene trošarine za energente jer prihodi koji sad imaju naše Županijske uprave za ceste su nedostatni za kvalitetno održavanje, a posebno za rekonstrukciju županijskih i lokalnih cesta kako bi ih se dovelo na tehnički nivo kako bi županijske i lokalne ceste trebali imati. Prilikom formiranja Županijskih uprava za ceste, važno je to napomenuti, dodjeljivanja cesta na upravljanje Županijskim upravama za ceste nisu predane ceste u tehnički ispravnom stanju kao neko nulto stanje koje bi Županijske uprave za ceste održavali na propisanom nivou. Prihodi kojima raspolažu nisu dovoljni ni za kvalitetno redovito održavanje, uz to zadnjih godina izostali su prihodi od cijene litre benzina koje je pravilnikom dodjeljivao ministar. Spomenuto je već u raspravi da je smanjeni prihodi Županijske uprave za ceste sa 1.250.000.000 kuna na državnom nivou na 710 milijuna kuna, to je nekih 400-500 milijuna kuna godišnje. Pitamo se ja, a pitaju se i građani gdje je završio taj novac. Ako je ulagan u Hrvatske autoceste i u neke druge infrastrukturne objekte, kako onda imamo 7 milijardi gubitaka na nivou autocesta i drugih cesta? Zašto onda opet to prelijevati na leđa građana povećanjem cestarina? Mislim da mi iz HSS-a smo protiv poskupljenja cestarine. Podržavamo naravno i veća izdvajanja za brdsko-planinska područja, za zimsku službu, za zimsko održavanje, ali isto tako već je bilo rečeno u raspravi da treba evo, do drugog čitanja razmisliti i o proširenju ovoga kriterija na i druge jedinice lokalne samouprave, pogotovo slabije naseljene, slabije financijske mogućnosti, pogotovo Slavonije i Baranje, Podravine gdje imamo veliko odseljavanje i gdje je problem dalje održavanje cesta, jer sigurno da tamo gdje se slabije prometuje da imamo i zarastanja lokalnih cesta i nerazvrstanih cesta pogotovo i da su tu potrebna veća ulaganja u održavanje. A financijska sredstva jedinica lokalne samouprave su umanjena i čeka se taj zakon o financiranju jedinica lokalne samouprave, još ga nije vidjela ni Vlada kad će doći u Hrvatski sabor, a evo i lokalni izbori su pred nama i sigurno će biti teško da se taj zakon u ovoj godini donese i opet će jedinice lokalne samouprave ovisiti o kriterijima ministra financija da li će što dobiti iz fonda za poravnanje. Želja nam je naravno da kroz ovaj i slični zakon uvijek idemo u susret gospodarstvu, pogotovo slabije razvijenih područja, pa evo predlažem da se do drugog čitanja razmisli o modelima potpore tvrtkama koje posluju, a koje su prevozničke i slične, koje imaju niz vlastitih prijevoznih sredstava, na koji način im izići u susret i kroz registraciju kamiona, naknadu koju pritom plaćaju za održavanje i izgradnju cesta, kao i visini cestarina za iste, jer mislimo da treba naći modele kako sačuvati svako radno mjesto u slabije razvijenim područjima, pogotovo u Slavoniji i Baranji. Jedan od modela, evo što je meni i nama pao na pamet, ako se u gradu Zagrebu, u širem prstenu, ne naplaćuje cestarina od ulaza na istoku do praktički pred granice sa Slovenijom, zašto ne bi grad Slavonski Brod, odnosno građani grada Slavonskog Broda, koristili autocestu kao svoju prometnicu, jer praktički autocesta dijeli grad Slavonski Brod na dva dijela, na južni i sjeverni, iznad autoceste, i sigurno bi to pomoglo gospodarstvu Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda. Mislim da i takim modelima možemo osmisliti kako pomoći gospodarstvu u slabije razvijenim područjima. I ono što bi isto trebalo razmisliti, kako
vratiti promet na autocestu, pogotovo kamionski prijevoz iz istočnih zemalja, europskih i vaneuropskih jer preko 8000 vozila dnevno prođe Podravskom magistralom Osijek, Virovitica, Koprivnica i prema Sloveniji, izbjegavaju našu autocestu, kojim modelima vratiti taj promet na autoceste, na taj način ne bi bilo devastacije naših županijskih i državnih cesta, a s druge strane povećao bi se i prihod Hrvatskim autocestama i treba evo vidjeti na koji način se to može i ostvariti i naravno da se slažem sa raspravom koja je bila maloprije vezano uz članak 108. kojim se regulira financiranje i građenje i održavanje nerazvrstanih cesta u nadležnosti jedinica lokalne samouprave, da se izvidi u kakvom su stanju te ceste i nerazvrstane i lokalne, na koji način pomoći jedinicama lokalne samouprave jer i tu je bilo različitih modela da su neki koji su bili politički bliži vladajućim garniturama, da su dio svojih lokalnih i županijskih cesta prebacili na državne ceste i na taj način imaju manje troškove građenja i održavanja, dok u drugim područjima to nisu bili u mogućnosti i mislim da te nepravde treba ispraviti. Evo, hvala lijepo. Hvala lijepa. Imamo dvije replike. Prva je uvažene zastupnice Ane-Marije Petin. Izvolite. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Pa evo, kolega Davore, vi ste spomenuli da svakako treba se ulagati u manje razvijena područja, ali da su sredstva ŽUC-eva nedostatna za to i mislim da se slažete sa mnom kada kažem da bi tu država trebala više intervenirati, jer evo i drago mi je što se u Hrvatskom saboru sve više spominje o manje razvijenim područjima, svi sve više spominjemo Slavoniju, ali nekako sve to slabo ide od strane državne vlasti, bez obzira koja vlast bila iz koje stranke, jer ja govorim konkretno o Virovitičko-podravskoj županiji. Previše godina se govori o brzoj cesti prema Virovitici i evo čak i zadnji odgovor koji sam dobila od Hrvatskih cesta bio je tek da se radi projektna dokumentacija, ishođenje građevinske dozvole, da je rok za brzu cestu prema Virovitici za ishođenje građevinske dozvole 24 mjeseca i da se tek početak radova očekuje krajem 2019. godine. Kako bi razvili manje razvijena područja, kako bi razvili našu Slavoniju, nužno je potrebno razviti prometnu infrastrukturu, ali nažalost ovim sredstvima županijskih uprava za ceste to je nemoguće i mislim da se država, odnosno smatram da se država treba puno, puno aktivnije u to uključiti ako želimo pomoći našem gospodarstvu bez razvoja prometne infrastrukture, konkretno bez brze ceste za Virovitičko-podravsku županiju, jednostavno gospodarski razvoj neće biti moguć. Hvala. Odgovor poštovanog zastupnika Vlaovića. Hvala potpredsjedniče, uvažena kolegice, pa naravno da svi se mi zalažemo za prometni razvitak Hrvatske i drago nam je da se izgradila autocesta prema jugu i drago nam je da ide i Pelješki most, ali ukoliko želimo razviti Slavoniju i Baranju, Podravinu, Osijek i sve one krajeve koji to zaslužuju, onda naravno da treba izgraditi i Podravsku magistralu, a usudim se reći da to ne samo da bi bila, trebala biti brza cesta, nego poluautocesta, rekao sam preko 8000 vozila dnevno tu prođe i sigurno da nije dobro da su ti krajevi ostali prometno izolirani i da treba ubrzati te procedure i oko ishođenja projektne dokumentacije i priprema tih projekata na aplikaciju europskih fondova i upravo bi takvi projekti trebali dobiti više bodova kod kandidiranja i imati prednost u realizaciji. Hvala lijepo. Hvala. Sljedeća replika, poštovani Ivica Mišić. Hvala potpredsjedniče Sabora. Kolega Vlaoviću, spominjali ste županijske ceste, a da li vam je poznato koliko u županiji ima gradova u Hrvatskoj koji nemaju obilaznice oko svojih gradova? To imam, evo ja dolazim iz Vukovarsko-srijemske županije, naša obilaznica se radi otprilike nekakvih 7-8 godina, imamo most koji je već napravljen prije jedno 6-7 godina i ništa se dalje ne radi. Zašto? Pa zato što pojedini ministri odvuku nekakva sredstva na svoju stranu i ostave ovo drugo da stoji. Onda ste spomenuli kamionski prijevoz koji opterećuje lokalne ceste. Kako ih vratiti? Pa naravno, vratiti jeftinom cestarinom i pokušati prevesti na autocestu. Jako skupo je prevoznicima, govorim iz Slavonije,
putujući najviše za Zagreb ili Split platiti tolike, tolike novce za autocestu. Naše ceste nisu loše, to sam već rekao, međutim promašaj je puno napravljeno kod nezavršenih mostova, kroz nekakve dionice koje su počete prestale su. Znači strategija koju je neko pravio je pogrešna strategija. Bacili smo novce, a što imao koriste? Nikakve. Plaćamo samo kamate i plaćamo obveze na uzete novce. Na tome, ako napravimo strategiju, idemo to raditi. Nemojmo praviti strategiju i onda nikad ne završiti. To košta građane, to košta ovaj narod, ovu državu. Nažalost, milijarde su bačene u bespotrebne stvari. Gdje, evo, kakvi jesmo, takvi jesmo, moramo vraćati, a ne možemo, kamate ne vraćamo. Pa hvala Bogu da je malo i krenulo, pa valjda ćemo možda malo i ove godine i gospodarstvo krenuti. Hvala. Hvala, odgovor uvaženog zastupnika Vlaovića. Hvala, potpredsjedniče. Uvaženi kolega Mišić, pa evo, svjedoci smo da nemaju svi gradovi izgrađene obilaznice, da nemaju svi modernizirane prometnice. Napravljena je strategija prometnog razvitka Republike Hrvatske. Nadam se da će i oni gradovi koji nemaju moći iz te strategije crpiti elemente za prometni razvitak svog grada i okolice i da je to šansa, ali to je još uvijek presporo i sigurno da se slažem s vama da ti nerazvijeni krajevi i manji gradovi trebaju dobiti šansu i pomoć države u sufinanciranju projektne dokumentacije, predfinanciranju projekata i kod realizacije projekata da se nađu modeli kako isfinancirati, jer znamo da za svaki projekat treba od 10 do 30% vlastitih sredstava kad je riječ o europskom novcu, a to naši općine i gradovi nemaju i zato sam ispomenuo Zakon o financiranju jedinica lokalne samouprave koje očekujemo i gdje se mora naći načina i model da se kroz decentralizaciju, ne samo obveza nego i fiskalnu i financijsku decentralizaciju omogući ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske i svih općina i gradova. Hvala.